Dobro jutro, dragi gledaoci. Danas u Bosni i Hercegovini pretežno oblačno i dalje nestabilno vrijeme. Širom zemlje su mogući lokalni pljuskovi praćeni grmljavinom. Izgledni su i obilniji pljuskovi. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Dan ćemo u istočnoj i centralnoj Bosni i započeti i završiti uz kišu. Jače na oblačenju u jutarnjim satima bit će praćeno pljuskovima. S druge strane, grmljavina će dominirati tokom cijelog dana. Temperatura u padu, tako će maksimalna dnevna vrijednost zraka od 24 stepena biti zabilježena u Goraždu. U Semberi i Posavini jutarnjim satima oblačno, ponegdje će čak biti i malo sunca. U drugoj polovini dana sve više promjenjive na oblake koja će biti praćena padavinama, ponegdje i u obliku pljuskova. Najviša dnevna vrijednost zraka kretaće se između 21 i 22 stepena. Na zapadu i sjeverozapadu u jutarnjim satima magla i niska na oblaka. Kako dan bude odmicao, razvit će se kiša koja će se nastaviti do kraja dana. Ona će biti nešto jačeg intenziteta u odnosu na prethodna dva dana. Živo u termometru dosegnut će do najviše 23. podioka u Velikoj Kladuši. Oblačno vrijeme i na jugu naše zemlje. U poslijepodnevnim satima na oblaka će se malo smanjiti, ali će se uz to nastaviti povremeni pljuskovi. Temperaturno kretanje od najviše kako u ovoj regiji, tako i u cijeloj zemlji, 28 u Mostaru, osjetno hladnije u Tomislavgradu i Gacku sa 21. U Hrvatskoj i dalje nestabilno, sljedećih će dana pljuskovi uglavnom biti samo u dijelu poslijepodneva i to osobito u unutrašnjosti. More mirno i valovito, ali sve toplije. Promjenjiva na oblaka i povremena kiša nastavljaju se u Srbiji. Slična vremenska slika nastavit će se i naredna dva dana. Današnji maksimum uglavnom između 22 i 23 stepena. Od gradova iz okruženja izdvajamo Beč, u kojem se danas očekuje lijep i sunčan dan. Nova destabilizacija vremenskih prilika pristići će već u utorak. Toliko o vremenu, hvala vam na izdvojenoj pažnji i ostanite uz program OBN televizije.